Ok, Plenki, dobro si primetio da Milanović ništa nije napravio zakonski po tom pitanju. Bravo, ide ti bod. Ali jedno potpitanje. Ti si sad premijer. Jel si ti maknuo ploču za dom spremni? Što ti koji si na vlasti misliš o tome? Cijelo vreme pričaš da je SDP kriv jer je Račan legalizirao HOS, pa kako Milanović nije ništa napravio, ispada kao da želiš reći da je njihova krivnja. Ali to znači da ti misliš da je to loše. Ili je to samo neka želja da dokažeš njihovo licemjerje. Jer, vidiš, kao što si rekao na početku, kad kontekstualiziramo ovu temu, a neki to ne rade, onda bi mogli doći do zaključka kako je, eto, hrvatska ljevica i SDP protiv HOS-a, a HDZ i desnica su za HOS. Ispada kao da HDZ-u ne smetaju oznake HOS-a. Ali su mu smetali živi HOS-ovci. Znam da premijer i predsjednik oba nisu bili u ratu, pa možda misle da i ostali ništa ne znamo, ali HDZ je ubijao HOS-ovce. Doslovno. Ne metaforično kao sa strankom prava, nego stvarno. Paradži, Kraljević, ubojice nepoznate ili amnestirane. I ako išta drugo, hrvatskoj ljevici bi trebalo biti stalo do HOS-a. Znam da je teško pružiti ruku nekome za koga misliš da je kriv to ustaša, ali činjenica je da ni jedan hrvatski građanin ne zavređuje biti ubijen. Nevezano jel ga se optužuje za dilanje, ubijanje, pljačkanje, čak i državni udar. Nitko ne smije biti likvidiran. I kad se priča o ratnim zločinima, zaboravlja se na ratne zločine počinjene od strane hrvatske vlasti prema pripadnicima HOS-a. Zaboravlja se da je HOS među prvima svijetu pričao o hrvatskim logorima za muslimane, među prvima prozivao HDZ za kriminalnu politiku prema BiH, jer se samo Vesna Pusić sada pamti, te su ujedno zapovjednici HOS-a, one koje nije sredio Tuđman, svjedočili na Haškom sudu protiv političkih odluka vlade u Zagrebu. I ne mislim ja da se time pročistio ustaški pozdrav. Zapravo, sve je to iskrivljenje cijele pravaške ideje, koja je trebala biti neka antikonzervativna struja, dok nisu mlade ljude prodali za novac ustašama i HDZ-u. Tako da, taj slogan je već bio prvi korak finalnoj predaji i prodaji neprijatelju. No, ne smijemo zaboraviti da 90. godina nisu Hrvati bili ujedinjeni iza Tuđmanove politike. Dio njega je smatrao izdajnikom, zato su platili životom i nisu bili ljevica, nego desnica. I mi kao država moramo istražiti te zločine. Ali premijer iz stranke koja je za zločine kriva, glumi im prijatelja. A predsjednik koji je u stranci koja nikad nije ubijala HOS-ovce se ponaša kao da eto oni nisu bitni. A braniteljske udruge, udruge HOS-ovaca i pravaške stranke prepune su infiltratora koji su ih već odavno prodali HDZ-u, svojem krvniku, i njega sad štite. Rade za njega. Pokoreni, prevareni, čuvari njihovih ratnih zločina nad samima sobom. A sutra će svoj glas dati Hasanu i pratećem bendu koji bi još uvijek bili u HDZ-u da im se ponudila neka ministarska fotelja. Pravde u ovoj zemlji nema.